Da li je moguće da netko stoji iza naglih promjena temperature i pojave pustinjskog pijeska na Balkanu? U posljednjih nekoliko dana svjedočimo nevjerojatnim i ekstremnim vremenskim pojavama širom Balkana. Iznenadna promjena temperature s 40 stepeni na 23 stepena Celzijusa u svega nekoliko sati. I nebo prekriveno pustinjskim pijeskom bez ikakvog snažnog vjetra zbunjuje stručnjake i građane. Što se događa? Da li je moguće da netko stoji iza ovih vremenskih anomalija? Da li su teorije zavjere o kontroli vremena zapravo istinite? Meteorološki modeli nisu predvidjeli nagle promjene temperature, niti snažan vjetar koji bi mogao donijeti pijesak iz Sahare i prekriti nebo nad Bosnom, Srbijom i Hrvatskom. Bez prisutnosti jakog vjetra, ovaj fenomen postavlja brojna pitanja. Kako je moguće da pustinjskog pijeska ima u zraku,